namjestimo. Današnjim danom izvanraspravno vijeće ovog suda donijelo je odluku kojim se preinačuje rješenje suca istrage i to na način da se dopušta zamjena istražnog zatvora jamstvom i to u odnosu na svu trojicu ovdje okrivljenih Zdravka Mamića, Zorana Mamića i Damira Vrebanovića. Time da ponuđeno jamstvo je povećano za određene iznose, tako je recimo za Zdravka Mamića povećan iznos na 7 milijuna kuna, za Zorana Mamića 4 milijuna kuna i za Damira Vrebanovića 1 milijun kuna jamstva koje može zamijeniti istražni zatvor. Evo, to je ta odluka. U ostalom dijelu su odbijene žalbe USKOK-a i branitelja okrivljenika. Dakle, procedura je sljedeća, vjerojatno znate. Ako dođe do uplate jamčevine, tada sudac istrage, nadležni, zakazuje ročište i nakon što je uplata sjela na račun, depozitni račun Županijskog suda u Zagrebu, okrivljenici moraju dati obećanje i onda će se pridržavati uvjeta jamstva i onda se ukida zatvor i idu na slobodu. To je ukratko sve. Da li bi to moglo biti do tijekom kada mogu dana? danas uplatiti? Ovisi o njima. Treba prikupiti novac i uplatiti ga i on mora sjesti na depozitni račun suda. Dakle, moglo bi biti i današnji dan, a ne mora biti. Dok je radno vrijeme? Do 3, 4? Do 4. Do 4. Znači do 4 moraju... Je to sve?